Dobrodošli. U ovom videu govorimo na izmjeničnoj struji. Dakle, električna struja čija se vrijednost i smjer mijenjaju u toku vremena nazivamo na izmjeničnom struju, a uređaj koji proizvode na izmjeničnu struju se nazivaju generatori na izmjenične struje i princip njihovog rada se zasniva na principu elektromagnetne indukcije. Dakle, da bismo objasnili kako oni stvaraju struju, korist ćemo sljedeću sliku. Dakle, zamislimo da imamo polove stalnog magneta, i između ovih polova imamo ram, odnosno provodnik koji ima oblik pravogaonika i on se obrće oko svoje osovine, nekom ugaonom brzinom omega. Zbog obrtanja rama, magnetni fluks kroz površinu koja ograničava ovaj ram se mijenja, što u stvari dovodi do stvaranja razlike potencijala na krajevima ovog provodnika. I ukoliko se ram obrće ravnomjerno, onda će ta razlika potencijala da se mijenja po sinusnom zakonu. A ukoliko je strujno kolo zatvoreno, onda će i električna struja da se mijenja po sinusnom zakonu. Šta to znači? To znači da ako ram u toku svog obrtanja, dakle prilikom obrtanja, struja koja protiče kroz provodnik će da raste do neke maksimalne vrijednosti i zatim da opadne do nule, i za to vrijeme ram načini pola obrtaja. Onda za vrijeme druge polovine obrtaja se dešava isto. Struja rase do maksimalne vrijednosti i vraća se na nulu, ali ovaj put u suprotnom smjeru. I dakle imamo neku maksimalnu vrijednost struje i maksimalno. I rekli smo da isto važi i za napon. Dakle i napon će da prati sinusni zakon. Mi smo odredili izraz koji možemo izračunati trenutnu vrijednost električne struje i napona, prisjetit ćemo se omovog zakona po kojem je struja bila odnos dakle, napona i otpora u strujnom kolu. I u našem slučaju rekli smo da se struja mijenja po sinusnom zakonu, dakle imali bismo kao amplitudu neku maksimalnu vrijednost i dakle sinus puta omega t, gdje je omega u stvari ugana brzina kojom se obrće ram i isto vrijedi za napod. Dakle, imamo maksimalnu vrijednost omega t. Dakle, oba izraze se odnose na vrijednost e, struje i napona u trenutku t. I e sad ono što je još važno jest svakako da znamo da su i nula maksimalna vrijednost struje i u nula je maksimalna vrijednost napona. Omega je kružna frekvencija koju možemo izračunati kao 2 puta pi kroz t, gdje nam t je period obrtanja, dakle t je vrijeme za koji naš ram izvrši jedan puni obrtaj i veza između perioda i frekvencije je, dakle, t je jednako 1 kroz f. I to bi bilo sve za ovaj put.